To je izobilje mogućnosti, znate, dubina sagledavanja, pa iz jedne uđeš u drugu dublju, iz druge u treću još dublju. Počneš da živiš jednu drugačiju dimenziju života. Pa ti je svaki novi dan drugačiji, pa to posle može da dođe, znate, do takve neke suptilne osjetljivosti, da, znate, primjer radi, vidite, ovaj sok, pa neće to biti, znate, ono, bilo kakvo sipanje, znate, nego ide gutljaj, znate, koji se doživljava. Od nane, čovječ. Nana, razumiješ? Pa taj list